lepe biljke u okolini Šiljagovca, rasadnik Tuja Gold koji je svojim fantastičnim sadnim materijalom oplemenio prostor u svom rasadniku, također moći će da distribuira neke od biljaka koje će se koristiti kao dobar kvalitetni materijal za javne zelene površine ili privatne vrtove. I ovoga puta u rasadniku Bio Jela, proizvodnja i vrtni centar, koliko je važno da jedan rasadnik posjeduje prodajno mesto koje će se, bez obzira na količinu proizvedenih biljaka, pokazati kao važan strateški deo u kome jedan rasadničar, pored proizvodnje, ima i lepu prodaju gdje će se prikazati sve te sadnice koje su naravno lepe i u rasadniku, ali bit će lepe i za neki ambijent privatnog javnog zelenog dela.